Trudio si se. Trudio si se. Ali ja sam žilavo kopile, tata. Profesore. Ne znam kako kod vas, ali kod nas i susjedi to rade badao. Jako ste lijepi, Katarina. Čujete? Vi ste korov. Zato što sam Srbin? Da. Vama treba novi ustav. Za državu u kojoj neće biti ni Srba, ni muslimana, ni cigana, ni židova, ni šiptara, ni pedera. Muka nikad ne prestane do kraja. Pratite do smrti krivica. Taj osjećaj da se iznevjerio. On je bio moj sve. Jeste li se ikad htjeli ubiti? Puno puta. Ali život je lijep.